U prošloj godini u našoj zemlji boravilo blizu 500 tisuća turista, što je za 69,7% manje u odnosu na 2019. Podaci su to Agencije za statistiku BiH. Najviše noćenja ostvarili su turisti iz Srbije, potom Hrvatske, Ujedinjenih Arapskih Emirata itd. Kako bi turistima što bolje predstavili potencijale naše zemlje, na Vlašiću je održan radno-konsultativni sastanak predstavnika turističkih zajednica Srednjobosanske, Hercegovačko-neretvanske i Tuzlanske županije, te gradova Sarajeva i Bihaća. Dogovorena je koordinacija i zajedničko djelovanje na predstojećim regionalnim i međunarodnim sajmovima turizma u skladu sa trenutnim planom njihova održavanja u ovoj godini. Već početkom travnja bi se trebao održati Beogradski sajam, što svakako ovisi od COVID-19 situacije. Cilj sastanka je umrežavanje, jačanje na suradnji i konkretno organizacija narednog sajma, Beogradskog sajma turizma, jer evo, ispostavilo se da je tržište Republike Srbije zaista važno i u ljetnoj i u zimskoj sezoni i želimo nastupiti zajedno, želimo nastupiti što jače i što kvalitetnije prezentirati našu ukupnu turističku ponudu. Turističke zajednice su izrazile interesovanje za zajednički rad na izradi digitalne karte turističkih potencijala Bosne i Hercegovine, koje bi bile jedinstveni zajednički projekt u cilju promocije turističkih atrakcija s područja cijele BiH. Putem koje ćemo se i na novi moderan način prezentirati kako unutar same Bosne i Hercegovine, tako i svjetskog i europskog turističkog tržišta, mislim da je ideja odlična, jer što je više ključnih potencijala na jednom mjestu, mislim da svaki drugi potencijal ima veću šansu za posjetiti i na neki način kroz tu jednu turističku kartu Bosne i Hercegovine da se prezentiramo, da pokažemo zapravo svijetu što to Bosna i Hercegovina nudi, a samim tim i lokalne zajednice i sve ono što je na lokalnim zajednicama postoji, a za koje možda na neki drugi način turisti ne bi mogli saznati. U Županiji Središnja Bosna zadovoljni su zimskom turističkom sezonom i posjećenošću tamošnjih 6 skijaških centara. Mogu reći da smo odradili jako dobru i kvalitetnu turističku sezonu ne samo na području planine Vlašić, nego i u okviru malih skijaških centara. Svakodnevno kontaktiramo s tim centrima i u ovom momentu mogu reći da smo zadovoljni. Sastanak turističkih djelatnika na Vlašiću nastavak je ranije započete suradnje, koji će se nastaviti održavati i dalje s ciljem boljeg zajedničkog predstavljanja turističkih potencijala Bosne i Hercegovine.